Immanuel Kant Nagađanja o početku povijesti čovječanstva Mutmaslicha Anfang der Menschengeschichte Berlinische Monatschrift 1786 Upletati nagađanje u tijek povijesti kako bi se popunule praznine u vijestima svakako je dopušteno jer ono što je prethodilo kao daleki uzrok i ono što je slijedilo kao posljedica, pruža dosta siguran putokaz za otkrivanje srednjih uzroka i za objašnjenje prijelaza. Međutim, povijest koja bi bila izgrađena jedino na nagađanjima ne bi se mogla uzeti kao nešto mnogo bolje od nacrta za roman. Pa tako se ne bi ni mogla nazvati povijesnim nagađanjem, već izmišljotinom ipak se u ono u što se ne smijemo upuštati kad je riječ o tijeku povijesti ljudskih postupaka svakako može pokušati u pogledu njihova prapočetka ako je prirodan time što bi se pribjeglo na gađanjima. Jer taj prapočetak ne smije se izmišljati, već se mora izvesti iz iskustva ako se pođe otud da ti postupci ni u prapočetku nisu bili ni bolji ni lošiji od onih koje danas susrećemo ta pretpostavka odgovara analogiji s prirodom i nije nikav smijeh ili opasan korak. Povijest razvoja slobode iz njeznih prvobitnih zametaka u ljudskoj prirodi jest, prema tome, nešto sasvim ralšto od povijesti slobode u njeznu tijeku, koja se može zasnivati samo na vijestima. Ipak, budući da nagađanja ne smiju polagati suviše prava na odobravanje i suglasnost, već se možda moraju najavljivati ne kao ozbiljan posao, nego samo kao šetnja koju je mašta u pratnji uma dopustila sebi za razonodu i okrpljenje duše, one se i ne mogu mjeriti s onom povijesti koja se u istim događanjima izlaže kao prava, vjerodostojna vijest, provjeravanje koje se zasniva na sasvim drugim osnovama nego što je filozofija prirode. Upravo stoga a i zato što sam se ovdje osmjelio samo na jedno putovanje iz razanode mislim da se smijem nadati kako će mi biti dopušteno da se ovim povodom poslužim jednim svetim, pisanim svjedočanstvom kao kartom i da pritom zamislim da će moj put koji ću prijeći na krilima u obrazilje, iako ne bez putokaza koji će me umom povezivati s iskustvom, pratiti upravo isto onu crtu, koju taj pisani spomnik već sadrži u crtanu. Čitala će otvoriti strance tog pisanog svjedočanstva, prva knjiga Mojsjeva, glava 2 do 6, i korak po korak prati li se put kojim se i filozofija kreće držeći se pojmova s onim koji navodi ta povijest. Ako se ne želimo zanositi na gađanjima, moramo početi od onoga što se ljudskim umom nikako ne može izvesti iz nekih ranijih prirodnih uzroka, a to je egzistencija čovjeka, i to u punoj zrelosti jer mu materinska pomoć ne smije biti potrebna i kao para kako bi mogao nastaviti vrstu, a također i kao jednog jedinog para kako ne bi odmah izbio rat zato što bi ljudi živjeli blizu jedni drugih, a ipak bi bili tuđi a i kako ne bismo optužili prirodu da je lišla ljudsko određenje najpogodnijeg uvjeta za društvenost kao najvišu svrhu ljudskog određenja, time što je ljudima dala različito podrijetlo, jer je činjenica da su svi ljudi poticali iz jedne jedini obitelji, bez sumnje bila najbolja pogodnost za tu društvenost. Smještam taj par na mjestu zaštićeno od napada zvijeri, i prirode izdašno obdareno svim vrstama hrane, dakle, tako reći u vrt, uvijek blagom podneblju. Što više, ja taj promatram tek nakon što je već podmakao u umjeću da se služi svojim sposobnostima, što znači da ne polazim od potpune sirovosti njegove prirode. Jer za čitatelje bi lako moglo značiti previše nagađanja, a premalo vjerojatno oće ako bi se latio toga da potpunim tu prazninu koja bi po svojoj prilici obuhvaća dugo razdoblje. Prvi čovjek mogao je dakle stajati i horati, znao je govoriti, pa čak se znao izraziti u pojmovima svezama, pa time i misliti. Sve sama umjeća koja je morao steći, jer da smo bila dana kad je bio stvoren, bila bi predavana u nasljeđe, a to protu riječi iskustvu, ali kojima je po mojoj pretpocavci sada već opremljen kako bih mogao promatrati samo razvoj moralnosti u njegovu vladanju za koju su ta umjeća nužan preduvjet. Našeg Novajli u početku je morao voditi samo instinkt, taj glas Boga koji slušaju sve životinje. Taj mu instinkt određivao što smije, a što ne smije upotrijebiti za prehranu ne mora se međutim pretpostavljati kako je zato postojao neki poseban, sada izgubljen instinkt, možda je bilo riječ samo o čulu mirisa i njegovu srostu s organom okusa, kao i o poznatoj simpatiji ovog drugog s organima za probavu, a jednako tako u neku ruku i o sposobnosti da predosjeti je li neka hrana pogodna ili nepogodna za jelo, koja se i danas još opaža no ne smijemo pretpostavljati ni da je to čulo kod prvog para bilo izoštrenije nego što je sada. Dovoljno je poznato kolika razka je u moći opažanja postoji između ljudi koji se bave samo čulima i onih koji se istodobno bave i mislima jer ih ove odvraćaju od osjećaja. Sve dok je neiskusan čovjek slušao taj zov prirode, bilo mu je dobro, ali uskoro se probudio um nastojeći proširiti granice koje je instinkt postavio poznavanju životnih namirnica, usporedbon onoga što je čovjek pojeo s nečim što mu je neko drugo čulo, a ne ono za koje je bio vezan njegov nagon, možda čulo vida, prikazalo kao slično prvom. Taj pokušaj je još mogao slučajno dobro ispasti, iako nagon tu nije ništa savjetovao, premda se nije ni protivio. Samo što um ima svojstvo da uz pomoć mašte izaziva prohteve, ne samo bez prirodnog nagona koji bi bio usmjeren na te namirnice, već i protiv njega. Tih prohtjevi su u početku nazivali požudom, a poslije kad su se smisli cijelo mnoštvo nepotrebnih, pa čak i protuprirodnih sklonosti, sladostrašćem. podsaj za odmetanje od prirodnog nagona mogla je biti neka sitnica, ali i uspjeh prvog pokušaja naime stjecanje svijesti o tome da um predstavlja moć koja se može proširiti preko granica u koje su zatvorne sve životnje, bio vrlo važan i presudan za način života. Ako je dakle samo jedan plod po izgledu sličan drugim ukusnim plodovima koje je čovjek već bio okusio, podstaknuo na taj pokušaj ako je k tome došao još primjer neke životinje čijoj je prirodi takva hrana odgovarala, dok je za čovjeka naprotiv bila štetna, pa je prema tome činila suprotnost prirodnom nagonu, onda je već taj primjer mogao dati u umu prvi pocaj da se odmete od glasa prirode i da se unatoč njeznu protivljenju okuša u prvom slobodnom izboru koji, budući da je prvi, vjerojatno nije ispunio iščekivanje. I makar da je šteta bila ne znam kako beznačajna, ipak je čovjeku otvorila oči. On je u sebi otkrio sposobnost da sam bira životni put, a ne da kao ostale životnje ostaje vezan za jedan jedini. Nakon trenutnog zadovoljstva koje je ova prednost mogla probuditi u njemu, morali se odmah slijediti strepnja i zemnja kako primijeniti tu svoju tek otkrivenu sposobnost kad još nijednu stvar ne poznaje po njeznim skrivenim osobinama i kasnijem djelovanju. Sjajno je, tako reći, na rubu ponora jer mu se sada umjesto pojedinačnih predmeta njegova prohtjeva na kojega je dotle upćivao instinkt ukazivao beskrajan niz tih predmeta u čijem se izboru nije znao snaći, a ipak se više nije mogao vratiti iz tog jednog okušanog stanja slobode u počinjenost pod vlast instinkta. Uz nagon za hranom kojim priroda održava u životu svaku jedinku najvažnije je spolni nagon, preko kojeg se ona brine za održavanje svake vrste. Jednom probuđeni um sada više nije uklijevao i ovdje pokazati svoj utjecaj. Čovjek je uskoro otkrio da se spolni nadražaj, koji kod životinja počiva samo na jednom prolaznom, uglavnom periodičnom poticaju, kod njega može produžiti, pa čak i umnožiti maštom koja svoj posao obavlja istina sumjernošću, ali istodobno i u toliko postojanje i ravnomjernije, ukoliko se predmet više uskraćuje čulima i tako se sprečava prezasićenost do koje dovodi zadovoljavanje čisto životinske požude. Smukvin je list, dakle bio proizvod mnogo jače izraženog uma nego što je to bio slučaj na prvom stupnju njegova razvoja, jer to što se neka sklonost čini dubljom i postojanijom time što se njezin predmet uskraćuje osjetilima, svjedoči već o svijesti uma kako ima izvjesnu vlast nad nagonima, a ne samo da je u stanju pružiti im usluge u većem ili manjem obojmu kao što je to učinio onim prijašnjim korakom. Odbijanje je bilo samo majstorija da se osjetilni nadržaji prevedu u idealne, čisto životinsku poždu postupnu u ljubav, u zajedno s njom i osjećaj čiste lagodnosti u ukusu za lijepo, najprije samo u odnosu prema čovjeku a zatim i prema prirodi pristojnost kao sklonost da uljudnošću skrivanjem onoga što bi moglo izazvati podcjenjivanje ulijemo drugima poštovanje prema sebi a to je temelj svake istinske društvenosti dala je osim toga i prvi mig da se čovjek izgradi u moralno biće mali ali epuhalan početak jer daje sasvim nov pravac načinu mišljenja važnije nego čitav nedogledni niz sljedećih etapa širenja kulture. Treći korak uma koji je došao nakon što se ovaj umješao u prve potrebe koje je čovjek neposredno osjetio, bilo je promišljeno iščekivanje onoga što će doći. Ta sposobnost da se ne samo uživa u danom trenutku života, već i da se predostojeće, često udaljeno vrijeme, zamisli kao sadašnjost, najpresudnije je obilježje ljudske prednosti koja se sastoji u tome što se čovjek može pripremiti za tako daleke svrhe u skladu sa svojim određenjem, ali i najpresušniji izvor brige i jada koje budi neizvjesna budućnost, a ta sposobnost pošteđene su sve životinje. Čovjek koji je morao hraniti sebe i ženu zajedno sa svojom djecom, predvidio je da će njegov rad postojati sve naporniji, žena je predvidjela teškoće kojima je priroda opteretla njezin spol, a usto još i one koje će joj nametnuti jači muškarac. A oboje su za strahom predosjećali u pozadini slike nakon mukotrpnog života ono što duše neminovno pogađa i sve životnje, ali ih pritom ne uznemirava, naime smrt. Izgledalo je da će sebe prekoriti zato što ću se koristiti umom kojim je donio sva ta zla i da će to proglasiti za zločin jedina utjeha kojih je udržala bila je nada da će živjeti u svom potomstvu koje će možda imati bolji život ili će kao članovi jedne obitelji moći sebi olakšati teškoće. Četvrti i posljednji korak koji je načinio um Uzdignuvši time čovjeka iznad zajednice sa životnjama, sastojao se u tome što je čovjek, makar samo nejasno, shvatio da je on svrha prirode i da mu u tome ne može biti takmac ništa što živi na zemlji. Kad je prvi put rekao u ovci, krzno koje nosiš, priroda ti nije dala za tebe, već za mene, pa joj ga je skineo i sam ga odjenuo. Prvi put je postao svjestan isključivog prava koje je, zahvaljujući svojoj prirodi, imao nad svim životnjama, jer je u njima više nije vidio svoju subraću stvarnu jednaku kao on, već sredstvo i oruđe prepušteno njegovoj volji za ostvarivanjem bilo koje od svojih namjera. Ta ideja obuhvaća, iako nejasno, i misao suprotnog stava kako on to ne smije reći niti jednom čovjeku, već kako u ovom mora vidjeti ravnopravnog suvlasnika na darovima prirode. A to je bila priprema za ograničenja koja će mu umu buduće staviti volji u odnosu prema bližnjem, a koja su znatno više nego naklonost i ljubav potrebna za stvaranje društva. I tako je čovjek dospio do jednakosti sa svim umnim bićima bez obzira na njihov rang, naime u pogledu zahtjeva da sam sebi bude svrha, da ga svi ostali smatraju za takvog i da ga nitko ne upotrijebi kao sredstvo za druge ciljeve. U tome, a ne u umu svačnom samo kao oruđe za zadovoljenje raznih sklonosti, leži osnova tako neograničene jednakosti čovjeka čak i s višim bićima s kojima se možda ne može ravnati po drugim darovima prirode, ali od kojih niti jedne nema pravo po svom nahođenju vladati nad njima. Taj korak je stoga istodobno povezan s otpuštanjem čovjeka iz materinskog krila prirode, a to je počasna, ali jednako tako i vrlo opasna promjena jer ga je prognala iz bezazlena i sigurnog stana zaštićenog djeteta, tako reći iz vrta kojemu je pružao sve bez ikakva njegovog truda i bacila ga u svijet u kojem su ga čekale tolike brige, muke i nepoznata zla. Te gobe života će od toga češće u stvorenju obdarenu maštom buriti želju za rajem gdje bi mogao svoje bistovanje prosinjarati i provesti u spokojnoj dokulici i neprekidnu miru. Međutim, između njega i tog zamišljenog sjedišta blaženstva ušančio se um, nedovoljno potičući razvoj svih onih sposobnosti koje su mu usađene i ne dopuštajući mi da se vrati u stanje sirovosti i prostote iz koje ga je izvukao. Um ga nagoni da ipak strpljivo prihvaća trud koji mrzi, da juri za lažnim sjajem koji prezire, pa čak i da zbog svih onih sitnica od gubitka koje još više zazire, zaboravi i na smrt koje se užasava. Napomena. Iz ovog prikaza najstarije ljudske povijesti proizlazi da je izlazak čovjekov iz raja kojemu mu je um predstavio kao prvo boravište njegove vrste nije bio ništa drugo do prelazak iz sirovosti jednog čisto životinjskog stvorenja u čovještvo iz kolijevke instikta prema vodstvu uma jednom riječu i stanja pod skrbništvom prirode u stanje slobode. Više se čak ne postavlja pitanje je li čovjek time dobio ili izgubio kad se gleda na određene njegove vrste koje se sastoji samo u napredovanju, u savršenstvu, bez obzira na to koliko su možda promašli prvi uzastupni pokušaj, makar i cijelog dugog niza njezine članove da stignu do tog cilja. Međutim, to kretanje koje se za vrstu čini napredak od zla prema boljem ne znači napredak jedinke prije nego što se razbudio um, nije postojala ni naredba ni zabrana, pa time ni prijestupi, ali kad je um stupio u djelovanje, ma kako je još bio slabašan, miješajući s onim što je bilo životinsku u punoj snazi, moralo se javiti zla ili što je još gore, pri kultiviranijem umu, poroci sasvim prepoznati na stupnju neznanja, pa prema tome i nevinosti. Prvi korak koji je vodio iz tog stanja bio je dakle u moralnom pogledu pad, u tjelesnom pogledu posljedica toga pada biješe mnoštvo dotle nepoznatih zala života, samim time kazna. Povijest prirode počinje dakle od dobra jer je dijelo Božije, povijest bode počinje od zla jer je dijelo čovjeka. Za jedinku koja pri upotrebi slobode gleda samo na sebe, taka promjena značila i gubitak, za prirodu koja svoju svrhu u odnosu prema čovjeku usmjerava na vrstu, bila je dobitak. Zato jedinka ima razloga za sve nevolje koje podnosi za sve zlo koje stvara, okriviti sebe, ali kao dio cjeline, vrste, diviti se mudrosti i svrhovitosti uređenja i hvaliti ga. Na taj se način mogu suglasiti među sobom i sa umom, providno proturiječe tvrdnje slavnog Jean-Jacques Rousseau u spisima o utjecaju znanosti i o nejednakosti među ljudima on sasvim točno upućuje na neizbježni sukob kulture s prirodom ljudskog roda kao fizičke vrste u kojoj bi svaka jedinka trebala potpuno ostvariti svoje određenje u emilu pak s druge strane kao i društvenom ugovoru i drugim spisima opet nastoje riješiti teži problem kako može kultura dalje napredovati pa da ljudi valjano razviju obdarenost za postizanje svog određenja kao moralna vrsta, a da ne dođe u sukob s određenjem koje oni imaju kao prirodna vrsta. Iz tog sukoba, jer kultura prema pravim načelima obrazovanja za čovjeka i građanina istodobno, možda još zapravo nije ni započeta, a kamoli završena, rađuju se sva istinska zla koja potiskuju ljudski život i svi poroci koji ga kaljaju. Puca i za ove druge na koje se stoga baca krivica, sami po sebi su dobri i kao prirodne obdarnosti svrsihodne, ali ako su bili prilagođeni samo za puko prirodno stanje, oni trpe štet zbog napredovanja kulture, ali je i sami njoj nanose sve dok savršena umjetnost ponovo ne postane priroda, što je krajnji cilj moralnog određenja ljudske vrste. Završetak povijesti Početak sljedećeg razdoblja bilo je vrijeme kad je čovjek nakon doba, lagodnosti i mira dospio u doba rada i razdora kad prelazi od predigre prema ujedinjenju u društvo. Ovdje ponovo moramo načiniti veliki skok i vidjeti ga odjednom kao podsjetnika pripitomljenih životinja i raslinja koje je sam i sijanjem i sađenjem znao množiti sebi za prehranu premda je i prijelaz iz divljeg lovačkog života u prvo, a i ne iz sigurno kopanja korjenja i skupljanja plodova u ovo drugo stanje, sigurno bio spor. Tu je sada morao početi i razdor između ljudi koji su dotle mirno živjeli jedni kraj drugih, razor čija je posljedica bila podjela prema različitom načinu života i razilazak ljudi po zemlji. Pastirski život ne samo da je lagodan, već predstavlja i najsigurniji način da se osigura opstanak, jer na terenu koji je nadaleko i naširoko nenastranjen pruža dovoljno hrane. Nasuprot tome, zemljodjelstvo, odnosno uzgajanje bilja, vrlo je naporno i ovisno o nepostojanim vremenskim uvjetima, pa zato i nesigurno, a zahtjeva i stalno rastanjivanje na jednom mjestu, posjedovanje zemlje i snagu dovoljnu da se ta zemlja brani, dok pastir mrzi taj posjet koji mu ograničava slobodu ispaše. Što se prvog tiče, zemljodjelac je mogao zavidjeti pastiru kao onome kome je nebo bilo naklonjeno. Zapravo, pastir je bio zemljodjelcu nesnosan dok je boravio u njegovoj blizini jer stoka koja se napasala nije štedjela njegove usjeve kako je pastiru bilo lako udaljiti se nakon učinjene štete sa svojim stadom i tako izbjeći bilo kakvu naknadu štete jer za sobom nije ostavljao ništa što bi opet svudao mogao naći, to je zemljodjelac morao primijeniti silu protiv nanošenja štete koju onaj nije smatrao nedopuštenom i da se udalji od ljudi koji su živjeli pastirskim životom koliko god mu je to bilo moguće, ako nije želio izgubiti plodove svog dugotrajnog truda, to je razdvajanje treća epoha. Zemlja od čije obrade i zasađivanje prije svega drvećem ovisi opstanak zahtjeva da se čovjek na njoj stalno nastani, a njezna obrana od svakojakih nasrtaja i šteta zahtjeva velik broj ljudi koji će jedan drugome pomagati. Stoga se ljudi pri takvu načinu života nisu više mogli razilaziti s ciljem obiteljima, već su morali ostati na okupu i podizati sela, netočno nazvana gradovima kako bi hranili posjed od divljih lovaca ili pastirskih hordi koje su siktale po okolici. Prvo životne potrebe, čije je zadovoljavanje zahtjevalo različite načine života, sada su se mogle zadovoljavati razminom. Odatle se mora roditi kultura i početak umjetnosti koje su razonoda i marljivost, a što je najglavnije i neke ustanove građanskog poredka i javna pravda, najprije naravno samo u pogledu najtežeg nasilja, čija usveta više nije bila prepuštena vlasti pojedinca kao u divljem stanju, već zakonitoj vlasti, to jest nekoj vrsti vlade koja sama više nije bila počinjena nikakvoj sili. Iz tog prvog sirvog zametka postupno se sada moglo razvijati sve ljudsko umjeće u kojem su najkorisnije društvenost i građanska sigurnost, a ljudski se rod mogao umnožavati iz jednog središta kao iz širiti na sve strane odašiljanjem skupina već obrazovanih nasljednika. S tom epohom počela je nejednakost među ljudima, taj obilati izvor tolikog zla, ali i svega dobra i potom je i dalje napredovala. Sve dok su još nomadski pastirski narodi koji priznaju samo Boga kao svog gospodara oblijetali oko stanovnika gradova i zemljodjelaca, koji za gospodara imaju jednog čovjeka, poglavara i kao otvoreni neprijatelji svakog zemljišnog posjeda ove napadali i bili od njih omrznuti, nije se vodio do duše stalan rat, ali je postojala stalna ratna opasnost, pa su s obiju strana narodi tako barem iznutra mogli uživati u neprecenjivom dobru slobode je ratna opasnost jer je još i danas ono jedino što ublažava despotizam, budući da se traži bogatstvo kako bi država bila sila, a bez slobode nema djelatnosti koja bi stvorila bogatstvo. Kod siramošnog naroda to se stoga mora nadoknaditi njegovom velikom sudjelovanjem u održavanju društvene zajednice, što je opet jedino moguće ako se narod u njoj osjeća slobodno. S vremenom je, međutim, sve veća raskoš gradskih stanovnika, a prije svega umjeća da se dopadnu, kojim su gradske žene bacale u zasinak prljave sluškinje iz pustinje, morao za pastire biti veliki mamac koji ih je navodio da se povezu s gradskim stanovnicima i da se prepuste privlačnoj snazi sjajne bijede gradova. Tako je stapanje dvaju inače neprijateljskih plemena, donoseći prestanak ratne opasnosti, donijela je gubitak slobode, a to znači despotizam moćnih tirana koji s obzirom na to daje kultura bila tek u začetku, bio bezdušna objest u najgorem robstvu izmješana sa svim porocima sirovog stanja s jedne strane, dok je s druge strane neodoljivo odvraćao ljudski rod od napredovanja u savršavanju svojih sposobnosti za dobro koje mu je priroda podarila, a tima ga je učinio nedostojnom čak i njegova postojanja koje vrste koje treba vladati nad zemljom, a ne samo životinski uživati ili ropski služiti. Završna napomena. Mislećeg čovjeka obuzima mučno osjećanje kad procjeni zla koja pritišću ljudski rod tako teško i kako izgleda bez nade u poboljšanje, osjećanje koje se može pretvoriti čak i u isparanost morala, a za koje onaj koji ne misli zapravo i ne zna. To je nezadovoljstvo providnošću koje vlada na čitavim svjetskim tijekom međutim od najveće je važnosti biti zadovoljan providnošću, iako nam je ono već ovdje na zemlji odredilo tako tegoban put, dijelom da bi čovjek usred svih tegoba našao hrabrosti, dijelom da ne bi kriveći sudbnu zbog svih izgubio iz vida vlastu krivucu koja je možda jedini uzrok svih tih zala i da ne bi propustio potražiti im lijeka u radu na usavršavanju samog sebe. Mora se priznati da nam je najveća zla koja pritišću civilizirane narode dolaze od rata i to ne od ono koji upravo traje ili koji je prošao, već od neprekidnog i sve jačeg naoružavanja za budući. Na to se troše sve snage države, svi plodovi njezne kulture koji bi mogli upotrijebiti za još veću kulturu, tako se slobodi nanosi velika šteta na mnogim mjestima, a materinska briga države za pojedine članove pretvara se u nemelisodnu okrutnost zahtjeva, premda se ti zahtjevi pravdaju brigom zbog vanjske opasnosti. Samo bili ta kultura, bili čvrsta povezanost staleža društvene zajednice u cilju uzajamnog unapređenja vlastog blagostanja bili stanovništvo pa čak i stupanj slobode koja je, premda vrlo ogranična zakonima, još preostala, bili se sve to još sretalo da upravo rad kojeg se svi stalno pribojavaju nije iznudio od poglavara države poštovanje prema ljudskom rodu. Treba samo pogledati kinu kojoj, zahvaljujući njeznom položaju, prijeti možda po koji nepredvidljivi napad, ali koja se ne mora bojati nikakvog moćnog neprijatelja i u koje je radi toga straha uništen svaki trag slobode, dakle, na samom stupnju kulture na kojem se ljudski rod još nalazi, rat je i dalje nužno sredstvo da se ona unapređuje i tek nakon što se Bog zna kada optimalno ostvari kultura, mogao bi vječni mir biti za nas spasonosan, a zahvaljujući kulturi jedino i moguć. Jednako tako smo što se toga tiče i sami krivi za zla na koja se tako gorko tužimo i sve to pismo je sasvim pravo što je stapanje naroda u jedno društvo i njihovo potpuno oslobađanje od vanjske opasnosti predstavilo kao pad u nepopravljivu isparenost. drugo nezadovoljstvo ljudi odnosi se na prirodan poredak u pogledu kratkoće života vjerojatno se vrijednost života sasvim pogrešno procjenje kad se još može željeti da on potraje duže nego što je stvarno slučaj jer bi to bio produžetak stalne borbe s toškoćama. No u svakom slučaju ne smijemo uzeti za zlo djetinjastom rasuđivanju što se plaši smrti premda ne voli život i što mu dok mu je teško svaki pojedini dan života provesti s so osrednjim zadovoljstvom nikad nije dovoljno dana da to mučenje iznova proživljava. No kad se samo pomisli koliko nas muče brige oko sredstava da proživamo tako kratak život koliko se nepravde čini sve u nadi u neko bolje, makar i kratkotrajno uživanje, logično je provjerovati da među ljudima kad bi se moglo računati sa životom koji bi trajao 800 pa i više godina, otac ne bi bio siguran od sina da mu ovaj ne radi o glavi, niti brat za brata, niti prijatelj za prijatelja i da bi porodici jednog tako dugovječnog ljudskog roda morali uzeti tolika maha da ljudi ne bi zaslužili bolju sudbinu nego da budu istrebljeni sa zemlje općim potopom treća želja ili bolje reći pusta čežnja jer je čovjek svjestan toga da nikada neće dobiti ono što želi jest nejasna slika onog zlatnog doba toliko stavljenog o pjesnika jer ono treba donijeti oslobođenje od svih umišljenih potreba koje nam nameće sladostranost i zadovoljenje samo onih koje su prirodne, opću jednakost ljudi i vječni mer među njima, jednom riječju čisto uživanje u bezbrižnom životu, koji bi protjecao u dokunu sanjarenju ili dječjim igrama, čežnja koja daje toliku privlačnost o Robinsonu i putovanjima na otoke Južnog Pacifika, ali koja prije svega dokazuje koliko je čovjek koji misli sit civiliziranog života, kad njegovu vrijednost prati samo u uživanju i kad računa s kao protiv vrijednošću, dok ga um možda podsjeća da životu treba dati vrijednost djelanjem. Ništavnost te čežnje za povratkom u doba jednostavnosti i čednosti dovoljno se pokazuje kad se ispomenute predstave prvetnog stanja izvuče pouka da čovjek u njemu ne može ostati jer ga ono ne zadovoljava jer manje je sklon da se u to stanje ikad vrati, tako da sadašnjost ispunjenu tegobama ipak mora pripisati samo sebi i svom izboru. Čovjeku je dakle takvo prikazivanje njegove povijesti korisno i služilo mu kao pouka za usavršavanje. Ono mu govori kako ne treba kriviti proviđenje za zla koja ga pritišću, kako svoje propuste ne treba pripisivati nekom prvotnom prekšaju svojih praroditelja, zbog koga se mogla kod potomaka razviti nasjedna sklonost sličnim prijestupima, već da to što su oni učinili prizna s punom pravom kao vlastiti čin i da prema tome samo sebi pripiše sva zla proistikla iz slobode uma, jer svakako može biti svjestan toga da bi u jednakim okolnostima upravo jednako tako postupio i da bi um prvi put upotrijebio tako što bi ga zloupotrijebio. Prava fizička zla, ako je prethodni moralni problem raspravljen, teško da mogu onda pri obračunavanju zasluge i krivice pokazati višak u našu korist. I tako je isod pokušaja da se filozofski prikaže najstarija povijest čovječanstva sljedeći: zadovoljstvo proviđenjem i tijekom ljudskih stvari u cjelini ovaj tijek ne polazi od dobra da bi vodio prema zlu, već se postupno razvija od gore prema boljem, a sama priroda pozvala je ljude da svaki prema svojim mogućnostima pridonose općem napretku.